Isusu, učitelju milosrđa. Kriste, kralju Božjega kraljevstva, svoje milosrdno srce sakrio si u ljudski lik, stavljaš ga u lik muža, pastira, u lik vrijedne žene koja drži cijeli obiteljski dom. Stavljaš ga u lik dobroga oca koji izlazi u susret i mlađemu griješnomu i starijemu razljučenomu sinu. Nisi ti više samo snažan starozavjetni zagovornik Mojsije koji je probudio ražaljenje, smilovanje u srcu Božjemu. Sada si ti ovdje vječni sine koji ćeš sama sebe žrtovati kao pravi, jedinstveni posrednik Boga i ljudi. Tvoja samilosna pouka prodire i do griješnika, i do farizejske hule i nasilja. Savla ćeš odgojiti u Pavla. Nije to računica neupitne pravde, nego tvoja solidarnost, privrženost i sućut, tvoja povezanost s nama. Ne gledaš prvo na imanje, nego gledaš u meni Božje dijete, primaš me za svojega prijatelja i susjeda. Zato tebi upućujem svoj vapaj. Ako se osjećam izgubljeno u ovom današnjem svijetu, u ovoj svojoj životnoj dobi, ako sam izgubljena ovca, pronađi me, donesi me pred oca i pred sav nebeski dvor, da počne radosna, slavna gozba, da se razbukti tvoja savršena radost. Pažljivim, bistrim okom i marljivim, spretnim rukama domaćice, cijelu svoju kuću pretraži, počisti, uredi, zato da mene, izgubljenu kovanicu, pronađeš. Ti mi otkrivaš grozotu mojega grijeha, koji je smrt, koji je propast. Ti mi daruj svoje uskrsnuće, da se vratim u život. Svu uskipjelost koja bjesni u mom srcu, jer imam osjećaj da sam tvoj rob, jer mislim da si ti okrutni zapovjednik, dodirni, rastopi, smiri svojom utjehom. Ispravi moje izopačeno mišljenje, pokaži mi da sam tvoje ljubljeno dijete, da je kraj mene moj brat, moja sestra koje si mi dao. Pokaži mi da mi ne dodjeljuješ tek dio svojega imanja, nego svu ljubav svojega srca darivaš meni. Zbog tvoje dobrote, moje biće pripada tebi.